U Hrvatskoj matici iseljenika predstavljena je zbirka pjesama Vraćanje domom Jure Balaža, Hrvata iz slovačkog Novog Sela kraj Bratislave. Ljubiteljima poezije i starog čakavskog govora iseljenih Hrvata o sebi i pjesmama govorio je i sam pjesnik Balaž. Vraćanje domom Jure Balaža, Hrvata iz Devinskog Novog Sela pokraj Bratislave, zbirka je pjesama na čakavskom hrvatskom, jeziku kojim iseljeni slovački Hrvati govore stoljećima. Juro Balaž, sin poznatog slovačkog jezikoslovca, svoje iskreno jednostavne i nježne stihove kojima slavi prirodu i zemlju, zanate i događaje iz djetinjstva, daruje mladim naraštajima novoselskih Hrvata da ne zaborave jezik praotaca. No, to bi mi bilo najdraže, kad bi ta hrvatski jezik se začuval, a da bude s njim govorilo ča najviše dicije. Lebo ja ću se pominuta, mene neće biti, a kad prujde s manu je ta rič, ta dica neće pak ništa imat. No a zato se snažim da vojča s toga zapišem, a obrnem to va neke verše, a da s toga vojča budu malija i mlaja, mala dica. Pa Juro Balaž piše namjerno baš na novoselskom govoru, bez uljepšavanja, bez preuzimanja riječi, bilo iz drugih gradešansko-hrvatskih idioma, bilo iz hrvatskog standardnog jezika, nego onako kako novosjelci govore. Nažalost, zbirka je gotovo 20 godina bila u rukopisu i tek je 2013. objavljena. Zbirka pjesama Jure Balaža čuva tradicijsku kulturu Hrvata u Slovačkoj i prije svega osjećajnost u zgusnutom obliku pjesme napisane na jeziku konzerviranom u toj hrvatskoj zajednici od 16. stoljeća, više od 500 godina. Riječ je o čakavskom govoru ikavsko-ekavskog dijalekta s mnogim posebnostima, iako pripada skupini gradišćansko-hrvatskih idioma. U njemu je podosta slovakizama i germanizama. Zbog njegove arhaičnosti na predstavljanju zbirke čula se i tvrdnja da je taj zanimljiv i poseban govor svojevrsni jezik iz Gutenbergova doba. Njime pišu književnici Vilijan Pokorni i Juro Balaž, čuvajući ga tako za mlade naraštaje Hrvata u Slovačkoj, a i za jezikoslovce koji ga mogu proučavati. Zato su knjige na novoselskom hrvatskom iznimno važne. Zbirku pjesama Jure Balaža objavio je Hrvatski kulturni savez u Slovačkoj. Svečanost je uljepšao tamburaški sastav Črip iz Devinskog Novog Sela pjesmama koje stoljećima pjevaju naši iseljenici.